dakle, u svom pismu koje vam je poslao predsjednik Republike, direktno je zatražio da smijenite ministra Banožića. Što mu odgovarate na to pismo, hoćete li smijeniti ministra Banožića i jeste li vi vidjeli izvještaj vezan uz rad ureda načelnika Banožića? Prvo, metodološka opaska, dakle, taj neki scenarij upućivanja pisama koje ja moram priznati dok nisu objavljene na webu, nisam vidio, vjerojatno su kad smo bili taj cijeli dan u Saboru, što već bilo gužva, nisam uopće vidio kakav je sadržaj. Dakle, metodološki je apsolutno neprihvatljivo slanje pisama, pa onda objavljivanje putem medija, tako da su mi sva ta pisma koliko god ima totalno relevantno. Što se tiče sadržaja tog izvješća, nisam ga čitao, pogledat ću ga kad budem imao vremena, ne vidim da je to nešto bitno, ministar se na to očitovao. Glede koncepta i teze, ne vidim mogućnosti za daljnju suradnju, jer neću više surađivati, ok. I to zbog, pazite, ovo strateškog izostavljanja, to se piše na nekom od webova vaših. Mogu ja tako reći. Ne znam, mislim da predsjednik Republike strateški zlostavlja ogroman dio institucija, građana, komentatora, medija, političkih aktera i ne vidimo nikakve mogućnosti da dalje surađujemo. Ali smo spremni na dijalog. Znači, to je prilike ta varijanta. Tako da, ništa. Sve skupa ništa. Mogu da li hoćete li tražiti Banožića da objavi to izvješće javno? Ne, neću se uopće u to miješati. Zašto mislite da to ne treba javno Banožić, zato što nije Banožić taj koji stavlja klasifikacije na te dokumente. Ali Banožić je taj koji je tražio inspekciju. Pa što onda, nije ga tražio za javnost nego za sebe. Dobro, a ne treba li javnost biti upoznata s obzirom da Banožićeve optužbe i na račun... Banožić je rekao da je zadovoljan sa izvješćem. Ste ga dobro slušao. Ako je on zadovoljan, meni je okej. Ali mogu li... Onda znači nije bilo i pokršenja zakona od strane načelnika glavnog stožera kako je ministar ranije... Ne, nisam čitao, kad budem imao vremena pozabavim se. Ali mogu li